Rekordnih 600-tinjak natjecatelja bilo je na 6. po redu Baranjskom Ferivi polumaratonu, a i ove godine je glavni organizator ove velike sportske manifestacije bio Atletski klub Slavonija Žito uz podršku Osječko-baranjske županije. Došli su ponovno stranci, najviše je bilo Mađara, ali i Slavonaca koji su dugo čekali ovu utrku na najljepšoj stazi u prirodi Kopačkog rita. U konačnici nama je važno da imamo vrhunskih atletičara na polumaratonu i ove godine je Tunde Sabo, naša Mađarica koja već tradicionalno pobjeđuje, olimpijsku normu je odradila, tako da zasigurno od nje i ove godine možemo očekivati odličan rezultat. Drago mi je da smo nakon 6 godina uspjeli definitivno u tome, da je ovo postao brend Osječko-baranjske županije, čak i regije. Vidimo veliki dolazak ljudi iz Hrvatske i inozemstva. Znači, ljudi traže i pitaju kad je datum od početka godine. Znači, postigli smo cilj da spojimo boravak u prirodi, obitelj, druženje, rekreaciju, aktivni dio života. Možemo vidjeti što sport čini, koliko ljudi okuplja, koliko emocija proizvodi. Ako malo prođete i vidite, nemate ovdje ozbiljnog lica, svi su nasmijani, to su pozitivne emocije, onaj natjecateljski duh, tako da u pravom smislu je jedna velika manifestacija, a što mi je posebno drago, uključene su utrke djece. Ne moramo govoriti o značaju sporta u zdravstvenom smislu, ali za naše najmlađe u onom preventivnom smislu i rizičnog ponašanja i u današnje vrijeme punog izazova. Baranjski polumaraton ima mnoštvo sadržaja za sve uzraste. Osim glavne utrke od 21 km, tu je utrka građana od 5 km, štafeta i 10 disciplina dječjih utrka. Velik je broj njih koji nikako ne propuštaju ovakve događaje, poput poznatog maratonca Elvira Rakipovića. Imamo 3 pejsera na ovom polumaratonu za vrijeme 1:45, 2 sata. Ja sam zovao najsporije od 2:15. Znači, mi bi svojim iskustvom trebali pomoći trkačima da istrče oko tog zadanog vremena. Što želite s time ukazati, koji je glavni cilj? Pa glavni cilj je promocija ovog lijepog sporta, jer ovdje lijepo prirodi trčati, družiti se i prije i tijekom i nakon samog trčanja i dobro se zabaviti. Dobro su se zabavili svi sudionici, ali i posjetitelji, i utrka je bila rekordna i posve pogođena ove godine. Prošlogodišnji pobjednici polumaratona bili su Ivan Maletić i Silvija Šimunović, a oboma je to bilo premijerno slavlje u toj utrci, dok su ove godine slavili Ante Živković iz Zaprešičkog kluba i Tunde Sabo kod žena po 4. put.